Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Zapadnu stranu. Moj današnji gost je Domagoj Pejić, novinar Hrvatskog katoličkog radija i hodočasnik i pisac. Pa evo Domagoje, dobro nam došli. Marija, lijepi pozdrav. Pozdrav vama, pozdrav gledateljima, pozdrav ekipi u režiji. Hvala vam lijepa što ste me pozvali. Hvala vam što ste došli. Evo za početak držat ćemo se malo vaše novinarske karijere. Pa recite nam kako je to krenulo, kako je krenula ta vaša novinarska priča? Pa ja mislim da sam u cijelu priču nekako slučajno upao prije 20 i koju godinu i u toj priči, evo, na moju radost ostao. Naime, Informativna katolička agencija je objavila poziv za seminar za nove novinare, dakle tko želi naučiti koliko toliko savladati osnovne vještine tog novinarskog umijeća. Ja sam se javio, došao. Prvi puta sam zakasnio pa su mi rekli dođite za 2 tjedna, bit će opet. I onda sam došao za 2 tjedna i tako. Evo, usudim se reći nekakve osnove koliko sam na jednom tečaju mogu naučiti osnove. Nakon toga sam čuo da Hrvatski katolički radio je utemeljen, da trebaju ljude koji će biti voditelji, spikeri, novinari. Javio sam se na audiciju i prošao. I evo, do danas 20 i pol godina sam djelatnik Hrvatskog katoličkog radija. Kako rekoh, imam dojam, upao u tu cijelu priču, evo nekako u njoj i ostao. Što sad trenutno radite tamo? Koje emisije uređujete? Kako radite, izrađujete program? Trenutno sam najčešće voditelj jutarnjeg prijepodnevnog programa i to je ono što mi nekako najviše leži. Dakle, ja volim malo smireniji, malo onako mirniji početak dana. Mi voditelji tada imamo i pravo birati glazbu do 10 sati, dakle onda se može čuti malo Boba Dilana, malo Neil Younga, malo Leonarda Cohena, malo starog parnog valjka, prljavog kazališta i tako. Dakle, uz duhovnu glazbu naravno koja mora naći svoje mjesto. Dakle, voditelj jutarnjeg programa i trenutno radim emisiju koja je namijenjena braniteljima. Emisija sjećanja na domovinski rat, u emisiju radim već 19 godina. Više puta sam rekao da sam iscrpio sve moguće teme, ali evo radim i dalje. Želja je bila da kad neko recimo vozi se autom i sluša tu emisiju, da kaže zbog tih ljudi koji su podnijeli toliku žrtvu, ja želim biti dobar član ovoga društva, ove zajednice, ove zemlje. Dakle, to je jedno zahvalno sjećanje na te ljude, članove njihovih obitelji, na tu žrtvu koju su podnijeli. Dakle, to su dvije emisije. Sada mi je krenula nova shema. Mislim da ću imati još jednu emisiju koja je namijenjena prijateljima Hrvatskog katoličkog radija, dakle ljudima koji podupiru naš radio. I 2 puta tjedno sam otprilike urednik vijesti iz života crkve koje emitiramo svakog dana u 15 sati 45 minuta. Dakle, mi uz redakciju informativnog programa, redakciju dječjeg programa, redakciju kulturnog programa imamo naravno i tu redakciju vjerskog programa čiji sam ja član. Evo, rekli ste da ste 20 godina već u novinarstvu. Spomenuli ste mi ranije u razgovoru da niste toliko vremena proveli na terenu, ali sigurno ste evo primijetili te neke promjene. Kako vam se čini da novinarstvo izgleda danas u usporedbi sa prije 20 godina? Da, terene sam okusio prvi godina i to je bilo nekako normalno ujutro biti jutarnji voditelj pa popodne žuriti na teren pa se vratiti natrag da bi sve to napravio i smontirao i da bi prilog recimo sutra ujutro za nešto bio gotov ili za taj dan za naše informativne emisije. Onda kad su došli mlađi kolege, onda su oni to preuzeli, meni su više povukli u program kao voditelja, tako da se nisam baš u životu nauživao previše terena. A što se novinarstva tiče, znate onu pjesmu od Daleke obale, ovo nije moje vrijeme, ovo nisu moje kiše, kod mene su kiše tiše. Meni to sve nekako prebrzo, znate, tako da ja kažem, samo vi hajte na teren ako vam sjede, ja više volim nekako ovako u pozadini biti. Prebrzo je to za mene, ja sam generacija koja je tamo rođena 63. po odabiru glazbe koju sam vam spomenuo, znate da ja to molim, a i Slavonac sam, znate. Onda kod nas to nekako malo laganije i smirenije, prebrzo mi se ovo čini. A što se tiče kvalitete, mislite li da je sad bolje ili je bolje bilo prije? Pa ne bih ocjenjivao, znate, ne bih ocjenjivao da nekoga ne povrijedim. Jednostavno je drugčije društvo. Drugčije vrijeme i drugčije nekako stvari funkcioniraju. Ja znam često kad čekam vijesti koje čitam 15 minuta prije punog sata, dakle svaki sat vremena, onda kolegi kažem pa donesi mi vijesti, ma čekaj još malo, možda se nešto još dogodi. Pa rekao, ako se ne dogodi ove 2 minute, javit ćemo u idućim vijestima. Kažem, čini mi se da je ta brzina, kvaliteta,
Tu ipak mislim da su neki drugi ljudi mirodavniji da o tome govore nego ja. Ima li neka zanimljiva anegdota iz tog vašeg novinarskog svijeta? O, da, puno ih ima. Moj prvi teren je bio, otišao sam na jednu preskonferenciju. Imali smo one male mini diskove, ne znam da li se vi sjećate Skete. Toga. Da, male diskete, aha. Da, i otišao sam i vratio sam se bez diskete. Negdje sam je izgubio. Onda urednik informativnog programa, kad mi idući put slao na teren, rekao je odi na teren i po mogućnosti vrati se sa disketom, vrati se sa tonom, vrati se s materijalom koji si snimio. Bilo je toga da smo i krive vijesti uzeli dan starije u zabuni na brzini, znate, kolega vam ostavi vijesti, a vi uzmete koje su od jučer ostali i tako. Ali to daje ljepotu, to je daje nekakav šar. Mislim da nam to niko nije zamirio. Čovjek se ispriča, poslije ispravi se i kaže, ah ne, sad idu ove prave vijesti. Tako da je to Vi ste li rekli da vas je rad na Hrvatskom katoličkom radiju da je nekako učvrstio vašu vjeru ili ste počeli tamo raditi baš zato što ste vjernik? Pa naravno da zato što sam vjernik osjetio sam da je to područje gdje mogu dati nešto i gdje se mogu osjećati, kako se ono kaže, svoj na svome. A sad koliko mi je radio učvrstio vjeru ili koliko sam... Mislim da svakodnevni život učvršćuje vjeru. Naravno, i taj radio, u kontaktu ste s tim ljudima koji vam dolaze kao gosti, stalno pratite te vijesti iz crkve i tako, to vas nekako formira, daje vam informaciju u vjeri. Ali formacija se događa svaki dan u privatnom životu. Dakle, i kad ste pred mikrofonom, ali pogotovo kad ste izvan mikrofona. Svakodnevni život, svakodnevne muke, poteškoće, radosti, žalosti, usponi, padovi nekako čovjeka formiraju u vjeri. Evo, spomenula sam i ranije u najavi, osim što ste novinar, vi ste i hodočasnik. Znači, 2004. pješačili ste od Zagreba do Rima kako biste Svetom Ocu Papi Ivanu Pavlu II. Čestitali rođendan. Pa kako je uopće došlo do ideje da krenete? Da, ja se uvijek našalim, kaže, dobijem u vijestima, kaže, 4 autobusa hodočasnika. Rekao, ako su u autobusu, onda nisu hodočasnici, šalim se, ne poštujem zaista ta hodočašća i tako. Da, moje je bilo 2004. godine, gdje je to posljednji 84. rođendan pape Ivana Pavla II. Prošao sam i kroz Zaprešić u jednom javljanju, dakle mislim da je to bilo drugo javljanje za program Hrvatskog katoličkog radija. Sam rekao, kad su me pitali gdje si, jako je kiša padala, ja sam rekao u šumi Striborovoj, negdje prolazio sam baš Zaprešić. Kako sam došao na tu ideju? Pa, vidivši Ivana Pavla II. Onako bolesnog, starog i nemoćnog, u jednom trenutku sam rekao, Bože moj, taj čovjek je svet, imao izuzetno težak život, izuzetno težak život. A, pritisnio si ga tako teškim, kako bi vjernici rekli, križem. Zaista mu je taj težak križ bio. Pa rekao, daj prebaci malo tog njegovog, te malo njegove muke na moj tekući račun, ako mogu i ja nešto umjesto njega podnijeti. Ideja je bila ta da prođem 1000 km i da dođem do njega i da tu svu muku, patnju, žrtvu, molitve puta, svega je bilo, vjerujte mi, da to prikažem, kažem, Bože, to ti je moj doprinos za njega. To je moja žrtva za njega. I, naravno, kako je bilo to putovanje? Bilo je jako teško. Ali zaista, ponekad sam znao čuti priče, pa joj, pa mediji su te pratili, pa bio si pred kamerama, pa zašto, pa kako. Ja nisam tražio medije. Ja sam rekao svom ravnatelju tada, nemoj mi novinare vući za vrat. Ako ja dođem, ja mogu stati u Ljubljani pa se vratiti, ja mogu stati u Veneciji pa se vratiti, ja mogu stati u Asizu pa se vratiti, ja mogu pred Rimom stati o zljedice ili nemoć više pa se vratiti, onda će cijeli život neko reći, evo to ti ovaj što je, tako da je rekao. Ako ja dođem do Rima, onda ti, kad se vratim natrag, onda sam ja zaslužio da novinari prišu o toj. Međutim, zaključili smo da je to, dakle, i dobra reklama za katolički radio i da se ljude potakne da se mole za Svetog Oca koji mi zaista bio u teškoj situaciji. Dakle, nisam to želio, a htio bih vam, da mi ne pobjegne misao, htio bih vam jedan detalj s toga pješačenja koji će biti karakterističan za sve. Taj dan sam prošao 45 km, došao sam u Mezolu. Bio sam mokar, cijeli dan me kiša natapala. Imao sam jednu vojničku jaknu, ovu kabanicu, koja je neko vrijeme čuva vas od kiša, ali kad ona prokisne, kad ona se priljepi za vas, ona više ne čuva. Dakle, bio sam potpuno mokar i došao sam u Mezolu, bilo je problema sa spavanjem i krenio sam dalje. Rekao sam, naći ću si nekakav smještaj usput. Inače sam spavao po župama, samostanima i dva puta u hotelu i tako. Nisam našao smještaj
je došao sam do jednog autokampa i cijelu noć sam sjedio u tom autokampu. Baterija u mobitelu mi se ispraznila. Bio sam prehlađen, mjehur mi se prehladio, bio sam gladan, bilo mi je hladno, roditeljima sada pokojnim nisam se uspio javiti gdje sam došao, kažem, bilo je jako. I cijelu noć vi sjedite na toj klupi i onda se prisjetite i onih svojih trenutaka u životu koji baš nisu vam na diku i na slavu i na čast, što mi kažemo. Na to kad ste sami sa svojim mislima. Tako je, svojih pogrešaka u životu, svojih promašaja, svojih padova, krivih odluka i tako dalje. I onda počnete razmišljati. A dobro, tko si ti? Šta misliš, što si ti sebi umislio? Tko si baš ti da ti sad trebaš, baš ćeš ti pred Svetog Oca doći? Baš tebe Bog potaknuo da ti ideš pred njega. Znate, i to su vam najteže tu kušnje. Čak je to veća muka nego što je vama hladno i što ste vi mokri, što ste vi gladni, što vas noge bole ili 45 km, samo taj dan iza vas. U jednom trenutku sam tako nekako beskraban rekao, Bože moj, ako te ima, a ja vjerujem da te ima, i ako je ovo žrtva, a ja vjerujem da je žrtva, neka on noćas u Vatikanu mirno spava. I kad sam to rekao, kao da je neko rukom odneo svu tu moju muku i tjeskobu. I dalje mi je bilo hladno, i dalje sam bio strašno umoran, i dalje sam se tresao od hladnoće, sve je ostalo isto, samo ja sam bio tako miran. Dakle, to je nešto što hoću reći. Kad mi je bilo najteže na tom putu, rekao sam, pa ja idem tom čovjeku u susret. Je li ja, to zapravo svrha hodočašća, da neka žrtva koju prinosiš za nekoga? Tako je, tako je. Ja kad sam, dobro ste me vratili na misao, dakle ja kad sam ga vidio, ja sam rekao, ja ću krenuti na hodočašće i ko hoće neka me prati molitvom i dobrim željama za Svetog Oca, ja to želim se prikazati za njega. I tu sam krenuo, strah me bilo, prije puta, sam si, 15 kg težak ranac na leđima. Kako je okolina reagirala kad ste to rekli? Razno, svakako. Od sumnjivih pogleda šta ti je, do onoga idi pa ćeš se brzo vratiti natrag i tako, znate. Mislim, ja bi tako reagirao da mi neko rekao idem pješice prema Rimu, idem se sresti sa Svetim Ocem. Ja bih rekao, šta si ti misliš, ko si baš ti, da ti, to što sam i sam sebi rekao, ne. Dakle, sva ta muka je bila namijenjena za njega i čovjek mora imati strašno jaku volju. I jedna stvar mi je jako pomagala, dakle, kad je to izašlo u mediji, ljudi su znali da sam krenuo. I slali su pisma na Hrvatski katolički radio, što čestitke, što pisma Ivanu Pavlu II. Za sretan rođendan. Nešto je došlo elektronskim putem i sve je to moj ravnatelj stavili su na nekoliko CD-a i dan prije nek što sam se ja susreo s Ivanom Pavlom II. je to donio za mnom u Vatikan. Međutim, jedno pismo sam vidio prije. Jedna djevojčica imala je 7 godina. Napisala je, dragi papa, sretan ti rođendan, jako te volim, moli da moji mama i tata ostanu zajedno. Dakle, očito su mama i tata bili pred razlazom i to dijete je poslalo papi čestitku. A ko tu čestitku treba donijeti? Ja. I ja tu čestitku nosim. Ja ne mogu sad stati, tu sam maleno iz Slavonskog Broda poslije i upoznao kad sam imao promociju prve knjige u Slavonskom Brodu. Ja ne mogu sad stati i reći, a ja ne mogu dalje, mene bole noge ili ja sam se ozlijedio, pa će to dijete negdje u Slavonskom Brodu biti razočarano, ili čestitka nije na Svetom Ocu i molba da mama i tata ostanu zajedno nije došla do njega. Da više niste bili sami. Tako je, i to vam ne daje da stanete. I onda idem, pa makar puzao. I kakav je onda osjećaj bio kad ste napokon vidjeli? Pa lijep je bio osjećaj, ja sam došao, ja sam planirao doći 2 dana prije rođendana, rođendan mu je 18. svibnja, audijencija je bila 19. svibnja u srijedu, kad sam i bio pred njim, ja sam došao 4 dana ranije od planiranog roka. Dakle, uvijek se nešto pomicalo, tako da sam ja išao ubrzavao ovdje. Nakon ove noći u Mezoli, kraj Mezoli, u tom autokampu, sljedeći dan onakav umoran, još sam 55 km napravio. Ali kad sam došao u Ravenu, ja kažem kao John Wayne sam hodao. To je bilo. Onda sam u Raveni uzeo cijeli dan odmora. Dakle, 27 dana je trajalo putovanje, a 3 dana sam odmarao. 3 puta po dan. 11. 17. i 21. dan. 2 puta zbog umora, dakle, žuljeva, bolova, da se tijelo odmori. A 3. dan, dakle, to je bio u Asis, kad sam došao, imao sam temperaturu 39. I da me časne nisu primile u samostan, mislim da bi me hitno vratila u Zagreb. Ali su me primile, tamo sam cijeli dan odmarao, najeo se tople juhe i cijeli dan spavao, odmarao se i onda tako došao u Rim. Recite mi, spomenuli ste i knjige koje ste pisali. Od kuda ljubav prema Svetom Ocu Papi? Jeste li istraživali da bi napisali knjige
ili ste pisali knjige zato što ste i prije bili upoznati sa njegovim životom? Jako teško pitanje ste postavili. Otkud ljubav prema Svetom Ivanu Pavlu II? Ja vam to zaista ne bih mogao reći. Ja bih mogao reći zbog ovoga, zbog onoga. Dakle, ja sam njega dva puta sreo, pogledao ga oči u oči, stisnio ruku i rekao: Sveti Oče, hvala vam na svemu što ste učinili za moj narod i za svakog čovjeka na ovoj kugli zemaljskoj. Prvi puta kad sam ga sreo, bilo je to 95. Vodio sam jednu grupu hodočasnika, on je došao do mene. Svako mi je dao krunicu, ja mislim sa svakim je nešto. Došao je do mene, imao je spuštenu glavu, već se vidjelo da je on bolestan i štap je imao. Ja sam držao taj dar. U jednom trenutku sam mislio kako je nama Hrvatima normalno kada on kaže ljubljeni puče Hrvatske, dragi moji Hrvati, kako je to nama normalno? Pa i taj čovjek ima zemlju koju voli, i taj čovjek ima zavičaj koji voli, i taj čovjek ima zavičaj u kojem možda sad sve više i više mu nedostaje. Ja sam rekao, hvala vam na svemu, Sveti Oče, neka Bog blagoslovi vas i vašu domovinu Poljsku. I na te riječi Poljsku ni podigu glavu i rekao, hvala lijepa. Ja sam tad želio upoznati tu njegovu domovinu, vidjeti kako izgleda taj kraj, kako izgleda ta zemlja iz koje je taj čovjek došao, koji je toliko ljubio moju zemlju i koji je toliko ljubio moj zavičaj. I tu su ta nastala moja hodanja po Poljskoj, dakle šesti put, evo nedavno sam se vratio šesti put iz Poljske, a prva knjiga je Hvala Sveti Oče, dnevnik tog pješačenja. Ja kad sam se vratio natrag, onda su me pitali, mnogi su me pitali, hoćeš napisat nešto? Rekao, šta imam pisati? Svaki dan cesta ispred mene, cesta iza mene, uglavnom oblaci iznad mene koji tuku po meni. Rekao, šta tu ima sad zanimljivo što bi ja trebao? Ovaj, nekakvih velikih duhovnih iskustava nije bilo, jer to vam je okrutno putovanje gdje se sklanjate teretnjacima, gdje vas tuče kiša ili vas prži sunce, gdje ste gladni, gdje vas bole noge, gdje 100 muka imate na tom putu. Rekao, ne vidim tu ništa zanimljivo. Međutim, kad sam se vratio i kad je to nekako sjelo u mene, ipak sam napisao taj dnevnik. I onda su me pitali kako će se zvati, rekao kratko i jasno Hvala Sveti Oče. I tu je krenulo, dakle, nakon toga Santo Subito. A kasnije su ove bile više biografske knjige o životu. Dakle, ova prva je putopisna. Druga, Santo Subito, jedna scena iz njegovog života me jako dirnula i to me potaklo. Dakle, on je 2002. posljednji put vidio svoje rodne Vadovice i to iz helikoptera. Vraćao se u Krakov, ne znam točno gdje je bio, u Poljskoj. I onda je zamolio da nad Vadovicama se helikopter napravi nekoliko krugova, da on vidi još vjerojatno i sam naslutio da neće više nikad svoje Vadovice vidjeti, da vidi taj svoj grad rođenja. A ljudima su dolje javili da će helikopter sa papom doći, onda su sve Vadovice, kaže, svi su stanovnici izašli na trg dolje i dok je helikopter kruži. Mene ta scena toliko dirnula i to me potaklo da napišem knjigu Santo Subito, sjećanje na Ivana Pavla II, da ja izvučem neke dijelove koji mene nekako kao čovjeka kod njega od bezbroj tih događaja fasciniraju. To je bila druga. Treća je bila Dom pokraj Visle, to je putopis. I četvrta, evo ove godine u svibnju, povodom njegovog 97. rođendana, ta Rođen sam u Vadovicama, je knjiga izašla napisana. Dakle, i ova tri filma. Znači, puno ste vremena proveli u Poljskoj, u Krakovu, Vadovicama. Jesam. Krakov, Vadovice, Bjelsko, Bjala, Njegović, Nova Huta, Podhale, Kalvarija, Žebržidovska, Zakopane, usudim se reći u šali, a nije čak to ni šala, da sam mnoga mjesta vidio iz njegovog života koja i sami Poljaci nisu vidjeli. To sam, dakle, imao sam puno susreta s Poljacima koji se zaista čude zbog čega. Dakle, ja kažem, mene to zanima. Ja nisam nikakav fan, što bi rekli u današnjim jezikom, ja nisam nikakav obožavatelj njega, ne, mene samo čovjeka sam volio, čovjeka volim i taj njegov život me zanima. I nešto je u meni što me tjera da recimo nađem crkvu gdje mu je mama krštena 1884. godine. I kad župnika Poljaka, kad mu kažem da sam došao iz Zagreba, je li to ta krstionica koja je tu od 16. stoljeća i gdje je tad i tad krštena mala Emilija Kačorovska, tad se prezivala Kačorovska, onda me župnik Poljak zbunjeno gleda, mu nije jasno da je neko iz Zagreba došao i od cijelog Krakova baš traži to da vidi. Dakle, to je ono što i da uopće zna. I da uopće zna. Zato li kažem, mene to zanimalo. Ja sam to, dakle, taj nekakav svoj osjećaj sam htio podijeliti sa ljudima koji možda nikad neće moći doći do Poljske i to vidjeti. Dakle, tu su nastali ta tri filma i te četiri knjige.
Knjige nisu znači isključivo teološke. Znači li to da bi bila zanimljiva možda i čitatelju koji nije vjernik? Pa jedna moja jako dobra prijateljica koja nije vjernica ili predobra kao osoba je rekla, znaš šta, kaže, jedne večeri nisam mogla spavati, onda sam uzela tvoju knjigu, kaže, idem je pročitat malo da me uspava. Sigurno neko dosadnjikava, pa kaže, onda je mi bila sve zanimljivije, zanimljivije i kaže, na kraju, kaže, nisam spavala, zbog nje sam je pročitala do kraja. Dakle, ona koja zaista nije vjernica i pročitali, kaže da je se izuzetno, izuzetno svidjela. To je jedan putopis u koji se isprepliče, dakle, sa puno događaja iz njegovog života. Ti događaji su bili u tim njegovim događajima. O tome što je on prošao, mislim da se svako od nas može naći. Da je jedna topla ljudska priča. Prijateljica sa radijem je rekla, kaže, znaš šta, čitajući to, vidjela sam tebe. To si ti. Vidjela sam gdje se meškoljiš, gdje gunđaš u autu, gdje si, kaže, to si ti. I kroz to moje putovanje, dakle, njegovim Vadovicama, njegovom Krakovu, ubacujem puno tih detalja koje znam, tako da je, mislim, i putopis je, i biografija, biografija je njegova, tako da je, evo, sve nekako pomješano. Iz knjiga su proizašli i filmovi. Zašto baš filmovi? Kako pa film, to pomaže u, recimo, prezentaciji Svetog Oca? Dakle, ja sam radijski voditelj, ja nemam kontakta s kamerom, ja čak ne znam ni šta je režija, niti ja znam kako to funkcionira. Imao sam profesionalnog snimatelja, imao sam profesionalnog montažera poslije. Ali sam imao ideju kako to, mislim da to treba izgledati. I onda sam rekao, hoću to, to, to i to. A ti si sad snimatelj, ti lovi najbolji kut, ti lovi najbolju scenu, ti znaš kako se to radi. Ali ja želim to i to, ja sam slagao priču. Dakle, tim redosljedom priča ide. I ono što me jako iznenadilo za taj prvi film Hvala Sveti Oče, Cesta sjećanja, koji sam napravio poslije, to je, sjeli smo nas dvojica u auto, trojica, pa smo išli tim putem koji sam nekad propješačio, izašli smo van, snimili smo neke scene, neke ljude. A u biti filmovi prate knjige? Ili obratno, kako god hoćete. U Poljskom Njepo Kalanovu su mi dali treću nagradu za... U amaterskoj konkurenciji, naravno, ne mogu se ja s profesionalcima mjeriti, niti je meni želja da ja tu nekakva čudesa radim. Ono što mi je posebno drago za ovaj posljednji film, Karol s ljubavlju, prije 2 godine je u Minsku, u Bjelorusiji, održan međunarodni festival kršćanskog filma, dakle i katolički, i pravoslavni, i protestantski filmovi. Rusija, Bjelorusija, Poljska, Hrvatska, Češka, Slovačka, Slovenija, Armenija, Argentina, Amerika, to je bilo dakle iz cijeloga svijeta. 40 filmova je prošlo, 30 je otpalo, među njima ja sam stvarno bio iznenađen kad sam dobio poziv da je film dakle uvršten i da će biti prikazan na festivalu u Bjelorusiji. I otišao sam tamo i prvu večer smo imali predstavljanje odakle smo. I dodjeljivao se dakle na kraju festivala i nagrada za kameru, za režiju, taj zlatni nekakav nešto, glavna nagrada. Tako ja sam prvo večer rekao, ja sam pobjednik među svima vama, jer sam ja amater u cijeloj priči i čast mi je biti među vama. I zaista nisam želio nikome se ulizivati, nikome, ne znam, podilaziti, ali ja sam se zaista osjećao istim zrakoplovom i smo dolazili gospodin Carlo De Biase, koji je na Rai Uno zaradio mirovinu, koji je na stotine filmova i prijenosa i televizijskih stvari. Na istim zrakoplovom smo dolazio on, koji je profesionalac, izuzetno drag, simpatičan čovjek, ali pravi i ja koji sam eto upao u tu cijelu priču. Znači, samo sudjelovanje je bila velika nagrada. Tako je. I na kraju festivala su me pozvali na pozornicu i, dakle, završna svečanost i dodijeljeno mi je priznanje, kako piše na bjeloruskoj čirilici, to mi je jako drago, za film rađen s osobitom ljubavlju prema svetom Ivanu Pavlu II. Evo, to priznanje čuvam doma i to mi je zaista nešto što mi izuzetno puno znači. Što vam je bilo jednostavnije, pisati knjige ili napraviti film? Pa nekako ipak ovaj knjigu napisati. Sjednem u auto u svoju Ibicu i polako krenem. I onda tu priča nastaje. Ovdje sam ipak, znate, puno veću odgovornost sam išao, jer sam ušao u nešto što je meni strano. Ja sam samo imao viziju kako ja mislim da bi to trebalo izgledati. Često idete i na ta predstavljanja knjiga. Kako to prolazi? Da. Bili ste sad u Gospiću, evo jer da, smo izbog, vas doveli. Da, izbog vas nisam noća spavao. Tako da. Pa da, film prikažem. Dakle, obično ga dođem negdje
nekako pučko otvoreno učilište i tako dogovorim, pozovem ljude, ljudi dođu, pogledaju film, napravim mali program prije, obratim se s nekoliko rečenica prije, nekoliko rečenica poslije, predstavim to knjige, film pokažem besplatno. Dakle, to želim nekako napraviti kao neku večer sjećanja na papu Ivana Pavla II. Dakle, večer sjećanja i onda ako neko hoće kupi knjigu poslije, ako neće, hvala vam lijepo, drago mi je bilo, večer sjećanja i na njega i na njegovu obitelj. Evo za kraj zadnje pitanje, mene iskreno zanima, jeste li vi ikada imali nekakvu krizu vjere? A tko nije imao krizu vjere, ja vas lijepo molim. Imao sam i uspona i padova i dobrih i loših strana i mislim da je dobro da je tako. I kako se onda izvučete iz tako nečega? Pa kako čovjek s godinama sazrijeva, vidi da za sve nekakve muke i teškoće u životu koje mu se dogodile, nekako sam je tu napravio, nešto je krivo napravio i tako. Kako se izvlačim? Pa stisnem zube, prođem, Bože, kažem hvala ti, prođem i onda sve to prođe i idem dalje. Nema druge nego stisnuti zube i jednostavno prihvati to je tako, sad je tako i bit će dobro, bit će bolje. Evo, hvala vam puno na vašem gostovanju i želim vam sretan put u Daruvar sutra. Hvala najljepša. Evo, cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za današnju emisiju. Do sljedećeg puta. Doviđenja.